I evo kako smo i obećali, sa nama je naš prvi glazbeni gost, Matej Predojević Petrić. Matej, dobrodošao u emisiju. Evo, reci nam za početak zašto si tu. Evo, hvala vam na pozivu. Znači, došao sam u emisiju radi toga što sam dobio jedan krasan poziv iz Metropolitan produkcije iz New Yorka. Znači, inače sam tenor, bavim se solo pjevanjem i studiram na Muzičku akademiju u Zagrebu, treća godina sam. Mm-hmm. Kakav je to poziv? Malo nam otkri nešto više. Pa evo ovako, znači svake godine u organizaciji Metropolitan kuće iz New Yorka se događa summer program za mlade pjevače. Znači to je Metropolitan Music Festival i na kojem sudjeluju ponajbolji mladi pjevači koji pošalju snimke. Znači šalju iz cijelog svijeta, znači mladi pjevači snimke. I onda oni izaberu par najbolji. Evo na moje veliko iznenađenje, već na trećoj godini akademije da sam uspio dobiti njihovu potvrdu i poziv da dođem u New York. Je li to prvi put da si slao svoj materijal nekome? Nije prvi put, je bilo prošle godine kad sam išao kod svjetskog tenora Francisca Rajze, Meksikanca, koji je u top 3-4 tenora na svijetu, vrhunski pedagog i vrhunski tenor. I on mi je isto odobrio dolazak i bio sam u 15-ak najbolji koji su slali snimke. I to sam bio u Beču, znači 2 tjedna prošle godine. Mm-hmm. I evo sad ovo ipak stepenica više, zato što je to Metropolitan organizacija. To je, mislim, organizacija iz najjače operne kuće u svijetu, iz New Yorka. I to, i moram priznati da je pomalo neočekivano. Pa evo, s obzirom da si nam već sada u tih prvih par rečenica ispričao da si imao neke suradnje i projekte, kako ti je inače na akademiji? Koji su dosadašnji projekti koje si radio, koje ćeš raditi? Neki tvoji najveći, najbitniji, pa nam malo evo to ispričaj. Pa evo ovako, znači bio sam 2 godine na Muzičkoj akademiji u Puli u klasi profesorice Dunje Vejzović i nakon toga sam se odlučio prebaciti na Muzičku akademiju Zagreb u klasu iste profesorice primadone Dunje Vejzović, naše poznate operne mezzosopranistice. I isključivo iz razloga što mi se više vrata otvara, više prilika, pošto je ipak Zagreb veća sredina s više kazališta i bolje je, nažalost, mislim, za razvoj mladog pjevača. Nije isto ko u manjim sredinama, tipa u Pula ima naravno Istarsko narodno kazalište, ali u Zagrebu znate sami koliko ima događaja za kulturu nemjerljivo sa svim drugim gradovima u Hrvatskoj još uvijek. I tako da sam se odlučio na taj pothvat. Prijemni sam imao, znači, iz klavira, pjevanja i solfeđa i evo uspio sam se prebaciti i sad sam 3. godina u Zagrebu. I evo, sad smo imali, znači, projekt u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. 3.3. bila je premijera opere Lukava mala lisica Leoša Janačeka, gdje sam zajedno sa svojim kolegama iz orkestra i solistima Muzičke akademije i zborom nastupio premijerno u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. I što se tiče akademskih projekata, još me čeka 8.4. nastup u Lisinskom, u velikoj dvorani Lisinski. Kao solist uz pratnju orkestra, zbora, Muzičke akademije i dirigenta maestra Facinija. Super. Koliko dugo se baviš glazbom, kako je to sve počelo i kako baš da li si se odlučio biti tenor ili ti je netko rekao ti si stvoren da budeš tenor? A između ostalog, jedan si od primjera koji su svojom upornošću zapravo došli tu. Sam si mi još prije dok smo pričali rekao da nije baš bilo jednostavno upasti na to mjesto. Naravno, da. Mislim, morate uzeti za početak u obzir da se godišnje prima 5 do 6 ljudi na Muzičku akademiju. U mom slučaju, kad sam ja bio 1. godina u Puli, na jesenskom roku nas je 2 primljeno. Ajme. Kolegica i ja, tako da je to bilo zapravo izniman pothvat, s obzirom da ja još nemam nikakve prije glazbene naobrazbe. Znači, ja sam kroz 1.5 godina pripreme uspio upisati akademiju. Evo, sad sam 3. godina akademija. Zapravo sa solo pjevanjem bavim, znači, 4 i nešto godine. 4.5 godine, recimo. Tako da je to stvarno bilo pravo malo čudo. Uz trud, upornost i veliku vjeru
u to što sam radio i želio i evo, Bogu hvala da sam u tome uspio. Super, a koji su ti možda do sadašnji najveći uspjesi osim ovog ogromnog uspjeha u smjeru djelovanja na tom području, ali evo od nekih nastupa većih koje pamtiš? Pa evo, već od prve godine studija, znači nakon nekakve dvije godine pjevanja, sam dobio poziv iz Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu da radim studijsku ulogu u operi Vesper Siciliani od Verdija. Međutim, kod nas je to bila praizvedba na francuskom, Le Vepre Siciliense opera, znači zvala. Tu sam već dobio studijski priliku raditi na ulogi, znači nisam dobio direktno da nastupam, ali sam s kolegama odrađivao, znači probe, sve živo. U slučaju da netko, taj drugi kolega iz kazališta nije mogao, ja bi morao uskočiti kao neki backup. Tako da već na prvoj godini studija dobiti tako nešto, to već mi je bilo već nekakvi poticaj za dalje. I nakon toga je došla Amelija ide na ples, opera Giancarlo Menottija, i na drugoj godini studija već sam dobio tu glavnu tenorsku ulogu Ljubavnika Bubija i opera se održavala u maloj sceni u Zagrebu, kazalište gospođe Vitomire Lončar. Evo, i sad nakon toga sam dobio tenorsku ulogu rektora, što smo već rekli, u Luka u ovoj maloj Liji, tako da evo, svaku godinu sam radio nekakvi projekt. I Beč i sad ovaj Metropolitan je recimo nekaka kruna dosadašnjeg četverogodišnjeg djelovanja. A što se tiče natjecanja, evo, u 12. mjesecu sam bio u Beogradu na međunarodnom natjecanju Lazar Ivanović i osvojio sam prvu nagradu i specijalnu nagradu organizacije natjecanja Kulturni element. Solistički koncert u Beogradu, još uvijek evo čekam iz produkcije da mi se jave kada će biti termin toga. Super. Koncerta. I koji su ti sada planovi za budućnost, kako planiraš sve to? Pa evo, prvenstveno se fokusiram, znači da na vrijeme završim fakultet, da odrađujem projekte uz to i na ovaj Metropolitan, naravno, koji bi se trebao realizirati u 7. mjesecu. To će ti u biti neka prekretnica karijere? Pa sad, mislim, ne bi naglio sa nekakim preranim nadanjima, ali ajmo reći da u svakom slučaju u životopisu imati poziv Metropolitana na trećoj godini studija, Metropolitan organizacije je, mislim, svakako plus za daljnu karijeru gdje god da se odvija. A sad, naravno, da ako dođe do nekakvih većih ponuda da su dobro došle, ali mislim, ne bih htio iskakati sa nekakvim pretjeranim nadanjima. Čisto već sami pozivi da sudjelujem u Njujorku i nastupim u National Opera Centru u Njujorku, mislim, je fantastičan. I zbog tog sam i došao u ovu misiju da zamolim sve koji bi mi eventualno mogli pomoći, da mi pomognu na tom putu, pošto meni ko studentu je to financijski dosta iscrpno. Znate, dva tjedna u New Yorku, na Manhattanu je jako, jako skupo i treba mi iznos od minimalno 30.000 kuna. Tako da se nadam uz nekakvu pomoć dobrih ljudi, bilo koga, nekakve preporuke, da dođem do ljudi koji ulažu u mlade umjetnike. Ja se nadam da ima ljudi. Ja bi to vratio kroz nekakve koncerte i u granicama svojih mogućnosti, nastupima. I nadam se da će tu županija, grad možda malo pripomoći, čisto da uspijem skupiti, jer možda ovo prilika života, ipak je to Metropolitan u Njujorku, tako da evo, toplo se nadam da će se naći ljudi koji će imati razumijevanje za ovako nešto. Osim pjevanja, postoje li nešto možda s čim se još baviš u slobodno vrijeme? U slobodno vrijeme? Pa moram ti priznati da... Svih pola sata gleda televizor. Da, U sve strke. U sve strke, znači probe dva put dnevno, kad su projekti, predavanja. Još radim kao vokal coach u jednoj privatnoj školi pjevanja. Ne stignem ni gledat vašu televiziju ili bilo koju. Tako da sam non stop zauzet i eventualno ako uspijem nekad odraditi nekakvu akustik svirku, neobavezno, ali mislim to je vrlo, vrlo rijetko, sebi zagušt dušu.
ali ili otići s prijateljima negdje ono jednom u ne znam koliko, ali stvarno non stop ili radim ili sam na predavanjima ili radim u toj školi ili radim na probama ili nastupam na koncertima, tako da stvarno sam se tome maksimalno ozbiljno posvetio i to sam jednostavno želio i to mi se sad ostvaruje i živim trenutno svoj san i nadam se da će se to tako i dalje nastaviti. Ja. Evo, ukoliko se pronađe netko ko bi te podržao u tom putovanju u New York, na koji način bi te kontaktirao? Pa možemo uvijek kontaktirati preko Facebook stranice na Matej Predojević Petrić. Može me se kontaktirati na mail matejpp, sve malim, monkey@yahoo.com ili na broj telefona, ja ne znam sad da li ja smijem direktno tu reći. Ako želiš da svi znaju to je broj telefona, možeš. Na 09. Kao djavike, zovite. Na 09. Pogledajte mladu nadu. Da. 091-612-1990. Evo, ako se nađe neka dobra duša, na bilo koji način, makar preporukom ili na koji način da mi može pripomoći ili misli da može neko drugi, slobodno me kontaktirajte i evo, otvoren sam za sve opcije. Zahvaljujem svima koji mi mogu na bilo kakav način pomoći. Evo, mi se nadamo da ćeš uspjeti u tome što želiš, da će se naći neka dobra duša da ti pomogne i da odeš na Manhattan i pošalješ nam razglednicu. Naravno. Evo, hvala vam na pozivu i bilo mi je baš ugodno s vama razgovarati u vašoj emisiji. Hvala ti lijepo i sretno. Šta drugo reći? Hvala vama, također sretno. Ko pjeva zlo ne misli, jel tako? Ti znaš najbolje. Izgleda. A mi nastavljamo dalje sa našim reportažama. Zapravo